Cijenjena braćo ovdje u Zagrebačkoj džamiji diljem Hrvatske. Poštovane majke i sestre koje nas pratite posredstvom Hrvatskog radija i televizije. Od svih 5 osnovnih islamskih ustanova, hadž nam se kao društvena obveza javlja posljednja, jer pretpostavlja postojanje društva sa svim njegovim potrebama i aktivnostima koje treba objedinjavati, usmjeravati i pokretati. Pripadnici islama iz svih krajeva svijeta, pa i iz najudaljenijih mjesta, ne žaleći ni truda, ni materijalnih sredstava, odlaze na hač, okupljaju se u haremima Mekke i Medine na Arafatu, Muzdelifi i Mini. Raduje nas činjenica da je i ove godine po treći put u organizaciji mešihata islamske zajednice u Hrvatskoj, među njima i 40 hađija iz naše zemlje. Ipak, valja konstatirati da se kod naših muslimana još uvijek osjeća nedostatak pune svijesti prema ovoj dužnosti. Ustanova hađa ima svoje veoma važno mjesto u formiranju, jačanju i čuvanju društva. U hađu se krije ideja svjetske zajedničke institucije kao što je Organizacija Ujedinjenih nacija. Nažalost, nama muslimanima se uvijek događa da suviše kasno otkrivamo važnost i značaj islamskih ustanova. Kada drugi svojim iskustvom pritisnuti potrebama života, praktično primijenjene u islamsku misao, mi se probudimo i počnemo glasno isticati kako je to islam prije 14. stoljeća otkrio i proglasio. Danas na hač odlazi veći broj muslimana nego ikada ranije. Broj hodočasnika dostiže cifru od 3 milijuna. Široki muslimanski slojevi, obične džematije i vjernici pokazali su i ovdje snagu, ljubav i odanost islamu. Nitko se nažalost ne pobrine da se iskoristi ova zaista rijetka i izuzetno velika prilika. Jedan svjetski kongres od stotinjak ljudi organizatore košta na tisuće dolara. Zamislite kongres od nekoliko milijuna ljudi. Takav jedan skup se nudi svake godine bez ikakvog uloženog truda i bez ikakvih materijalnih izdataka. Grije i veliki propust je što se ne koriste mogućnosti koje pruža hač. Hač bi trebao biti svota svih naših društvenih, kulturnih, ekonomskih, umjetničkih i političkih aktivnosti i dostignuća. Hač ima svoju suverenu formu i ona se mora čuvati. Ali iza svih tih formalnih propisa i iza svakog detalja forme krije se velika misao koja se ne smije u formi izgubiti i zanemariti, kao što se nerijetko čini. Kur'an nam na više mjesta naređuje da putujemo i promatramo zbivanje u svijetu i izučavamo povijest. Hač nam upravo daje priliku da ispunimo i taj zahtjev Kur'ana. No ovaj reći da nas promatranje ostataka i događaja iz prošlosti ne bi smjelo uspavljivati i zadržavati na jednom mjestu. Prošlost nam treba isključivo služiti kao baza u kontinuiranom razvoju se misli svaka generacija mora dati svoj doprinos i ići ukorak s vremenom. Stajanje na istom mjestu predstavlja težak grijeh kojeg historija neće oprostiti. Islam pridaje veliki značaj jedinstvu, bratstvu i solidarnosti. Hadž bi trebao biti najjača manifestacija toga. Oblačenje tih hrama automatski se brišu sve razlike među ljudima. Svi se utapaju u jednu jedinstvenu cjelinu, prožetku istim mislima, osjećajima i doživljajima. Na ovom mjestu važi, najbliži Bogu i najodavraniji kod njega je onaj koji se najviše čuva grijeha i onaj koji je najkorisniji ljudima i društvu uopće. Kjava, kao simbol sveislamske solidarnosti i jedinstva, ima vanredno značajnu ulogu u jačanju bratstva. U njenom je haremu Muhammed Aleyhisselam mirio zavađena plemena, brisao razlike i stvarao monolitno i jedinstveno društvo. Ispred kjave i sa Arefata upućivao je plemenima, narodima i generacijama kroz sva stoljeća poruke jedinstva, ljubavi, sloge i opće ljudske solidarnosti. Da li se te poruke čuju i kako se doživljavaju danas kada se obilazi kjava i
kada se stoji na Arfatu. Čini se da je eho tih poruka davno iščeznuo, da ne osvanja u ušima bogočasnika, jer islamski svijet je razjedinjen. Poštovana braćo, većina muslimanskih država danas je neefikasna i nedemokratska, a tamošnji intelektualci već dva stoljeća posežu za jednim klišeiziranim obrascem objašnjenja svoje prezrene sadašnjosti. U godini koje je iza nas kulminiralo je nezadovoljstvo masa, pa smo bili svjedocima previranja unutar njihovih zemalja. Tijekom proteklih 5 godina scenarij u arapskim zemljama je izgleda isti, stalno i ponovljeno, ista konfuzija i isti dramatični kraj. Kako je samo uznemirujuće gledati predsjednike i premijere vodećih svjetskih velesila koji su otvoreno poslovali sa arapskim liderima do unazad godinu dana, kako pozdravljaju njihovu smrt, pokušavajući uvjeriti javnost da su oni uvijek podržavali demokraciju. U zatrovanoj atmosferi pobjede nema nikakve sramote u nepoštivanju mrtvih, nema srama u blaganju živi. Libija je, kažu, pod kontrolom, ali tko kontrolira Libiju? Libijski narod uzvikuje i slavi. Jedna stranica mračnog razdoblja je prevrnuta. Dolazeći mjeseci i godine će pokazati jesmo li bili svjedoci jedne revolucije u regiji ili jedne bezobzirne ciničke raspodjele savezništva. U našem svakodnevnom političkom životu podjednako ciničkim se čini i protivljenje srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine priznanju palestinske države. Ohrabruje zato postojanje volje arhijepiskopa Grčkog pravoslavnog patrijarhata u Jeruzalemu koji pripada najstarijoj kršćanskoj crkvi na svijetu, da mu ukaže na zabludi isticanje da je takav stav u suprotnosti sa načelima pravoslavne crkve, a da je solidarnost sa Palestinom solidarnost sa kršćanstvom. Ja kažem vama i drugima da su palestinski kršćani sastavni dio palestinskog naroda. Mi smo kršćani, ali pripadamo ovom borbenom narodu koji nastoji osloboditi svoju zemlju i svoje svetinje. Kada stanete uz palestinsko pitanje, time iskazujete svoju ljudskost, svoje vrijednosti i svoju autentičnost, upozorio je arhijepiskop Teodosije. Stoga ne bi bilo na odmet da poučen stoljetnom borbom i čežnjom za vlastitom domovinom, u konačnici krvlju stečenom, narod i državni vrh Republike Hrvatske prizna palestinsku državu. Poštovana braćo, europsku sudbinu muslimana u globome određuju gibanja na islamskom istoku i na sredozemlju. U Europi su se narodi odavno odrekli revolucija, dok sami muslimani u tradicionalnim zemljama islama još posjeću za revolucijama i izvore im traže u svetim knjigama, barem je danas tako. Ovo svijetu je danas velikoj većini muslimana gotovo sve, i protest, i nada, i uklje, i pokriš. Naravno, današnja književnost govori da i drugi narodi, kršćanski na primjer, imaju svoje mnogolike kućane vrce koje ih spajaju sa svijetim. Sionistički pokret sa svoje strane turbulentnu izgradnju države Izrael često tumači i kao realiziranje biblijskih proročanstava. Stoga su prava pitanja sljedeća. Da li Božje milosti iz naše vjere protječe i za druge? Da li naše vjerovanje u Boga ne čini Boga samo našim? Ako je kršćanstvo vjera ljubavi, pretječe li onda te ljubavi za Jevreje i muslimane? Ako je judaizam vjera nade, imaju li drugi pored Jevreja nadu beskrajna nebesa? Ako je islam vjera pravde, kao što vjerujemo, ima li pravde i za one islam, za kršćane i Jevreje? Da li je danas itko islam? Dobro bi bilo da danas postavimo sebi ova pitanja i da i muslimani u Europi postavljaju zajedno sa kršćanima, jevrejima, ateistima, agnosticima. Cijenjena braćo, Kur'an sa neobičnim štovanjem spominje ranije objave poslanike i sve jednako priznaje ne praviš među njima nikakve razlike. Hadž bi nam bolje nego i jedan drugi propis i ustanova u islamu trebao poslužiti kao primjer tog kontinuiteta iz čega je proizlazila velika
otvorenosti s vama. Stoga u svijetom mjesecu Zulhidžetu, u kojem je posebno zabranjeno prolijevanje krvi, dok smo sa svojim mislima uz hadžije na njihovom putovanju i dok s radošću i nestrpljenjem iščekujemo Kurban Bajram, volimo javno osuditi gnusni i potpuni teroristički čin napada na američko veleposlanstvo u Sarajevu. Želimo još jednom podcrtati i naglasiti da su sijanje terora, nasilje, širenje mržnje i nepovjerenje među ljudima i narodima, bez obzira s kojim motivima, pobudama i ciljevima bili učinjeni, globalna pojava i pošast, a ne karakteristika određene rase, nacije, države i religijske skupine. Ono što nas posebno zabrinjava i čini ogorčenim jeste nasilje, teror i zločin koji se čini u ime vjere, konkretno u ovom i ranijim sličnim slučajevima u ime Islama, vjere mira i milosti, Sadama i Mahmeda. Ovo zlodjelo koje se zlonamjerno pokušava vezati za Islam u oči gledu je suprotnosti s učenjem Kur'ana, koji izričito naglašava u suri Al-Maide 32. ajet. Ako neko ubije nekoga koji nije ubije nikoga, ili onoga koji na zemlji nered ne čini, kao da je sve ljude poubijao. A ako neko bude uzrok da se nečiji život sačuva, kao da je svim ljudima život sačuvao. Poštovana braćo, odanost, ljubav i pobožnost prema Bogu iskazuju se samo putem dobrih i društvenih korisnih dijela. Tako je Kurban Bajram, blagdan u kome svaki musliman i muslimanka treba je pokazati ljudsku i moralnu stranu bića, jer teškoće i problemi u kojima se nalazimo teško se mogu savladati bez uzajemne pomoći i solidarnosti. Kurban Bajram nas podsjeća da je važno u spremnost da u znak pokornosti svevišnjem žrtvuje i svoga sina Ismaila. Slučaj Ibrahim Ismail obilježava kvalitetnu primjenu u obredu žrtve. Ovdje u novom odnosu prema Bogu, koje propovijeda Ibrahim alejhiselam, žrtva dobiva sasvim drugi smisao. Prije svega čovjek postaje mnogo veća vrijednost, a da bi se na taj način mogao podijeliti na žrtveni, žrtva dobiva socijalni smisao i treba služiti općim ljudskim vrijednostima. Kurban je čin naše bogobojaznosti i predanosti svevišnjem stvoritelju, ali ne radi njegovih interesa. Svaka žrtva, naime, mora donijeti korist ljudima i društvu. Zato ovom prigodom zahvaljujem vam svim muslimankama i muslimanima koji su dio kurbana darovali u fond iz strane učenika Islamske gimnazije, polaznika vjeronauka i pomoć siromašnih. Time su učinili veliki i plemeniti čin. A plemeniti, kako kažu u Kur'anu, ne gubi iz vida nagradu dobročiniteljima. Iz svega je vidljivo koliko Islam inzistira na socijalno i humanitarnoj brizi prema svima kojima je potrebna pomoć. Tu brigu posebno iskazujemo tijekom bajramskih dana. Braćo i sestre, bez snažne i dobro organizirane islamske zajednice, mnoge pojedinačne i kolektivne islamske obveze, uključujući hač i kurban, ne bismo bili u stanju ispuniti. Zbog toga nas je zabrinjava činjenica da je samo nešto više od polovice muslimana u zemlji na neki način vezano za islamsku zajednicu. Tu je velika odgovornost i zadaća svih u islamskoj zajednici, a osobito nas i mama u algoritmijskih službenika. Vjeronauk je najvažnija obveza islamske zajednice, preko 4000 djece pohađa vjeronauk u školama i mektebima. Roditelji i vjeroučitelji na ovom zadatku tijesno surađuju i djeci pružaju vjeronauk koji im omogućava shvaćanje vjere, vremenu i prilikama u kojima žive. Ovdje svakako ističem pozitivan primjer zagrebačkih osnovnih škola i odnos njihovih rukovodstava prema organizaciji islamskog vjeronauka. Organiziranje susreta više od 50 ravnatelja sa vjeroučiteljima i vjeroučiteljicama u Islamskom centru u Zagrebu još se jednom dalo naslutiti da imamo zajednički cilj, a on je pomoći djeci da uspiju u životu. Unatoč objektivnim i subjektivnim teškoćama, pred kraje godine možemo biti zadovoljni jer se radovi na izgradnji dječje džamije polako privode kraju, a otvaranje novih mesdžida u Zadru i Slavonskom Brodu omogućili smo muslimanima tih gradova da nesmetano zadovoljavaju svoje vjerske potrebe. Zato se posebno zahvaljujemo na vašim dobrovoljnim prilozima i drugim vidovima pomoći.